Kako mogu doći na popi za presađivanje organa? Čekanje presađivanja organa može biti vrlo teško za pacijenta kao i za njegovu ili njezinu obitelj. Da biste se našli na popisu za presađivanje organa, morate dobiti uputnicu od liječnika i procijeniti ga bolnica za presađivanje, koja će zatim odlučiti trebate li biti na popisu. Kako bi se postigli optimalni rezultati kada pokušavate doći na popis organa za presađivanje, pacijenti se obično potiču da smršaju, poboljšaju svoju razinu kondicije i pronađu dobru bolnicu koja je specijalizirana za njihovo područje skrbi. Osim toga, pacijenti koji puše, piju prekomjerne količine alkohola ili koriste ilegalne droge moraju odmah prestati. Pacijenti koji su zainteresirani za dobivanje liste za presađivanje organa moraju najprije povećati razinu kondicije što je više moguće. Onima koji su slabi i prekomjerne težine često je zabranjeno primati transplantaciju, jer često imaju loše zdravlje čak i nakon transplantacije. Često se pacijenti koji čekaju transplantaciju potiču da sudjeluju u različitim vrstama rehabilitacijskih programa kako bi izgubili na težini i poboljšali svoje kardiovaskularno zdravlje. Moguće transplantirane pacijente također se potiče na dijetu koja sadrži male količine masti i velike količine voća, povrća i cjelovitih žitarica također je dobra ideja odebrati medicinski centar, koji je vješt u obavljanju specifične vrste transplantacije koja je potrebna kao dio dobivanja na popisu organa za presađivanje. Tipično, na i bolje bolnice za presađivanje organa imaju visoke stope preživljavanja, kao i brojni liječnici i drugi stručnjaci koji su vješti u određenom području skrbi pacijent koji treba transplantaciju organa često mora primiti uputnicu od svog liječnika primarne zdravstvene zaštite kako bi dobio njegu kroz jednu od tih specijaliziranih bolnica kako bi došli na popis za presađivanje organa pacijenti koji puše koriste prekomjerne količine alkohola ili se bave ilegalnom uporabom droge moraju odmah prestati sudjelovanje u takvim ponašanjima obično će eliminirati pacijente od mogućih primatelja transplantata. Osim toga, ovisno o određenoj vrsti transplantacije koja je potrebna, uporaba duhana može također eliminirati nekoga od kandidata za transplantaciju. Svaki pacijent koji koristite predmete trebao bi smisliti plan da prestane sa svojim liječnikom što je prije moguće kako bi postigao optimalan status na popisu organa za presađivanje. Oni koji su zainteresirani za transplantaciju organa obično se potiču da dobiju što je moguće više informacija o određenoj bolesti od koje pate. To znanje će biti korisno kada pacijent razgovara s kliničarima koji su uključeni u proces donošenja odluka o presađivanju. Također je važno da pacijent ili obitelj pitaju tim za transplantaciju bilo kakva pitanja o samom procesu kako bi razumjeli što mogu očekivati i što se od njih očekuje.